Poštovane kolegice i kolege, izaslanici Sabora, dakle, došli smo sada do rasprave po točku 12 dnevnog reda, predviđena rasprava po točkama 7, 8, 10 i 11. Već smo zaprimili nekoliko prijava i molim uvaženu kolegicu, gospođu Vesnu Finju, da se pripremim za raspravu. Ujedno vas izvješćujem, sve koji želite raspravljati pod ovom točkom, da se prijavite s tim da svoje obraćanje uokvirite u 3 minuta. Poštovani predsjedniče Radnog presjedništva, ja se ispričavam ako bude duže od 3 minuta, sjedam po više točaka, nisam se htjela javljati kad je bila tema poslovnik i statut i mislim da će malo duže trebati, ali evo, držim da imam prostora da se... Samo vi štopate, inače volite štopati, to nam je poznato. Dakle, Hrvatice i Hrvati, dragi gosti iz Republike Hrvatske, inozemstva, svih prostora Herceg Bosne, Bosne i Hercegovine, poštovano radno predsjedništvo, želim vas pozdraviti ispred Hrvatske stranke prava Herceg Bosne, i posebno pozdravljam hrvatske branitelje, članove njihovih obitelji, haške hrvatske uznike, a poseban pozdrav, evo želim uputiti ispred Hrvatske stranke prava Herceg Bosne, braniteljima u Savskoj 66, koji se bore za zaštitu dignitet Domovinskog rata. I za ista prava branitelja Hrvatske vojske i Hrvatskog vijeća obrane. Prije nego što se osvrnem na ovaj tekst deklaracije, stvarno želim se žalošću konstatirati da u radnom predsjedništvu, koje ja svakako podržavam, ne sjedi predstavnik jedne pravaške opcije, 5 ih je sudjelovalo u obnovi rada Sabora, a ukoliko je propust, evo ja ne znam da li je ili nije, i to je poruka. Dakle, što se tiče deklaracije koju smo i mi dobili malo prije zasjedanja, kao izjavu o Domovinskom ratu, koja uzgred nije bila tema na predsjedništvu, jer su uvjerljiva većina tada smatrala da nema potrebe da idu dvije deklaracije, drago mi je da se predomisli i da je izjava o Domovinskom ratu danas ovdje pred nama. Što se tiče dakle deklaracije, mislim da deklaracija nije politički sveobuhvatna, jer ovdje nema spomena popisa stanovništva ovog novog, iz kojeg je jedino moguće napraviti ozbiljan statistički prikaz razmjera popisa stradanja hrvatskog naroda u BiH. Bez prikaza novog popisa stanovništva ne može se pričati ni o demografskoj revitalizaciji, svekolikom razvoju i napretku hrvatskog naroda, novom ustavu, euroatlantskim integracijama itd. Upravo novi popis stanovništva treba biti polazište za sve o čemu deklaracija govori. Isto tako, drago nam je da ova deklaracija prihvaća euroatlantske integracije, ali mislimo da treba da sadrži elemente u kojima se kaže da se odbacuju svake druge integracije, kao što su euroazijske ili one koje danas popularno zovu region. Što se tiče unutarnjeg uređenja, HSP Herceg Bosne drži da BiH treba biti uređena poput Velike Britanije ili Belgije, u kojoj će biti konstitutivni i suvereni narodi kao što je danas Republika Srpska. Ne može se jednakopravnost graditi na način da jedan narod ima nacionalnu republiku, a unutar iste države drugi nema pravo ni da ima kanal na materinskom jeziku. Danas je valjda svakome jasno da Hrvati u BiH još dugo ne mogu biti niti tampon zona, niti nečija krajina, ukoliko prvo ne zaštite svoju biološku, financijsku, nacionalnu opstojnost. To jeste dok se ne izbore za punu teritorijalnu i institucionalnu ravnopravnost. A to za nas predstavlja obnovu Hrvatske Republike Herceg Bosne. HSP Herceg Bosne drži da je Bosna i Hercegovina treba biti uređena kao unija tri republike sa reciprocitetom prava i obveza za sve narode i ostale. Diskontinuitet teritorija je posljedica ratnih događanja, ali on u ovim uvjetima je i čvrst jamac nedjeljivosti Bosne i Hercegovine, što smatramo sve hrvatski geostrateški interes. Starčević je rekao, niko od Peštu
niko teži. A mi, evo ispred Hrvatske stranke prava Herceg-Bosne, ponovno ponavljamo, niko od Banja Luku, niko od Sarajevo, ovo je ovdje naš stolni glavni grad, izvorište naše nacionalne vizije. Što se tiče euroatlantskih integracija, HSP Herceg-Bosne ne želi da hrvatski narod bude talac srbijanskih i srpskih političkih i vojnih interesa, koji su sve glasniji kako ne žele ulazak u NATO savez, ali ne želimo ni njemu promatrati kako bošnjačka politička i vjerska elita ima svoje konspirativne ciljeve. Stoga, ako je tomu tako, a mi tražimo da se hrvatski narod u BiH sukladno novom popisu stanovništva na referendumu ima izjasniti nad polovičnom većinom da li je za ulazak u NATO, što mogu učiniti druga dva naroda ako hoće. Sjetimo se znakovito. Evo, malo prije prethodnik je govorio da se upravo na današnji dan prije 23 godine održao referendum na kome su tada Bošnjaci i Hrvati zajednički odlučili da žele državu Bosnu i Hercegovinu. Srbi u njemu nisu sudjelovali. Zašto? Jer su dva mjeseca prije bili na referendumu na kome su dobili Republiku Srpsku, koja je i danas tu, pa valjda pametnom dosta. Ukoliko HNS BiH uistinu želi biti krovna institucija Hrvatske u BiH, onda ima i obvezu raspisivati nacionalne referendume po svakom bitnom pitanju za hrvatski narod i na taj način spoznati što ta isti narod uistinu želi. Referendum je legitiman način da se izrazi politička volja u jednom društvu, pa ne vidim ni jednog razloga zašto Hrvati ne bi na referendumu odredili svoje strateške nacionalne interese. Vrijeme sekretara politbiroa koji znaju što je dobro za narod, nadam se da i za nas. Većinska volja jednog naroda nema alternativu i upravo su referendumi o bitnim i vitalnim interesima jedini pravi glas naroda. Stoga smatram da deklaracija treba sadržavati odredbe kojima se definira održavanje nacionalnih referenduma. Što se tiče digniteta Domovinskog rata, ovdje što su odmah što se tiče izjave, HSP Herceg-Bosne traži da se Institut za društvena istraživanja kao znanstvena ustanova na našem sveučilištu, kojom ravna profesor dr. Marko Tokić, stavi u punom kapacitetu funkciju. Bez znanstvenog i stručnog dokumentiranja istraživanja Domovinskog rata na bazi činjenica i dokumenata ne može se zaštititi dignitet Domovinskog rata. Naši znanstvenici ne mogu raditi svoj posao jer im politika nije osigurala neophodne uvjete za rad. To mora biti prioritet i obveza svih nas koji se bavimo politikom. Što se tiče udruga proizašli iz Domovinskog rata, njihov i jeste posao glasno artikulirati sve probleme koje tište branitelje i članove njihovih obitelji. One nemaju pravne i stručne službe u svojim udrugama koje rade na zaštiti prava branitelja i Domovinskog rata. Politika je ta koja snosi odgovornost za neadekvatan i po mom dubokom uvjerenju za nevaren i zapušten materijalni i socijalni status branitelja i članova njihovih obitelji. Nama ne treba revizija branitelja koji usput nisu donijeli samo legalni, nelegalni i nelegitimni. Nama treba izrada sveobuhvatnog registra branitelja po komponentama oružanih snaga BiH. Registar ratnih postrojbi i imena branitelja u tim postrojbama najbolja su zaštita pravih branitelja od nasrtaja branitelja bez ratnog rasporeda i ratnog puta. A usto držimo da je nedopustivo ono što najviše ponižava stvarne branitelje, činjenica da su borbeni i neborbeni sektor izjednačeni pravi. Te nepravde treba ispraviti, mada vidimo da su danas najglasniji upravo oni bez ratnog puta i rasnog rasporeda, kao da se ne zna gdje je ko bio i kada se šta događalo i ko je gdje sudjelovao. Dakle, HSP Herceg-Bosne nastavlja svoj rad u ovom sazivu Sabora, međutim mi stvarno zbog poslovnika i statuta nećemo sudjelovati u izbornom postupku na ovom Saboru. A što se tiče obveza i odgovornosti koje je preuzela vladajuća uvjerljiva većina, ja joj moram kazati i poručiti mojim dojučerašnjim koalicijskim partnerima koji nose dio izbornog legitimiteta
Hrvatske stranke prava na državnoj i federalnoj razini, a u ime onih pravaških birača koji su nam dali glas, da poručim ono što je često znao poručiti, evo, veliki drugi mislitelj i političar u Hrvata, Stjepan Radić, da po Sarajevu Banja Luci ne srljaju po kuske u magli i da se ne slavi 25. novembar, dan zamobiha, sa šampanjcem, a onda posle toga ide na Blajdu polagati vijenci. Hvala na strpljenju.